Draga djeco i dragi roditelji, dobrodošli u još jedan Dječji kutić. Ovu epizodu započinjemo s jednom predivnom i dugom tradicijom. Nova generacija mališana Dječjeg vrtića Karlovac, Dječjeg vrtića Četiri rijeke kao i Tintilinića sudjelovala je u maloj maturijadi. Predškolci su tako prošetali ulicama grada te službeno obilježili kraj vrtićkog razdoblja i put prema novim pustolovinama. Ovako su se mališani dječjih vrtića Karlovac, Četiri rijeke i Tintilinić oprostili od vrtićkih dana. Svima njima nedostajaće vrtić, tete i prijatelji, no vesele se i novim pustolovinama i odlasku u školu. I šta radiš danas ovdje? Šta imamo sada? Imamo sada boravku. Jel ti lijepo ovdje? Jako. I su svi tvoji prijatelji ovdje? Jesu. Ti ćeš sad uskoro završiti vrtić, jel tako? Hoću. I se veseliš školi? Čemu se najviše veseliš? Školi i... Novim prijateljima? Da. Jeste žalosni što se opraštate od vrtića? Je vam bilo lijepo u vrtiću? Je. Što ste sve radili u vrtiću? Igrali se, išli na izlet i sad ćemo ići na more. I što radiš ovdje? Evo, zviđat ćemo se, derat, evo, kao ovak. Jeste ti veseliš kraju vrtića? Da. Ćemo imat povorku u gradu i šetat ćemo gradom i pa to, zabavljat ćemo se. Evo, ti ćeš sad uskoro završiti ovdje zadnje godine u vrtiću. Pa je, da. Jesi malo tužan zbog toga? Pa malo, pa da, tako. A se veseliš školi? Da, jako. Čemu se ti u školi najviše veseliš? Pa ja se veselim da upoznam nove prijatelje i učiteljicu i tako. Kojim se predmetu najviše veseliš? Pa učenju i zabavi. Podršku djeci došli su dati i roditelji. Uz njih bile su tu i tete, koje su ih posljednjih godina čuvale, učile i voljele. Nije se lako rastati od mališana koji su bili dio njihove svakodnevnice posljednjih 5-6 godina. Danas se spraćamo u svoju grupu. Jako smo sretni, uzbuđeni smo, puno su toga naučili. Ne znam šta bi vam još rekla, totalno smo u pripremama, evo sad već 2 tjedna što se toga tiče. I to je to. Jel malo tužno? Pa nećemo sad o tome, bit ćemo sretni i veseli, jel tako? Još ćemo se družiti, imamo još selce pred nama, poslije se vraćamo, još u vrtić par dana i tako da ćemo gledati da bude što veselije i da provedemo što ljepše ovo vrijeme, a ne u Tuzi. Pa evo, prošetat ćemo se po gradu, malo ćemo vikati, fučkati i proveselit ćemo se na današnji dan. Evo, jesi teško rastajati nakon godina susreta, druženja sa jednom grupom djece? Je, jako teško, vežete se za djecu, jako je teško, da. Ali oni idu u nove pobjede, a mi se vraćamo na početak, počinjemo sa drugom grupom. Ali ovo je zaista jedan težak. Kako je bila ova grupa, kakva su djeca? Ma, odlična su, super su, puno ih je, veseli su, raspoloženi, odlični su. Nakon ovog bezbrižnog razdoblja sada slijedi ipak odgovornije i nešto zahtjevnije. Novi mališani u njemu će se snaći zahvaljujući lijepoj potpori svoje obitelji i prijatelja. U Karlovcu je započela šumska škola. Radi se o programu koji razvija udruga Ekopan, a namijenjen je djeci i odraslima kako bi se što bolje upoznali s prirodom i živim svijetom. Organizirane su posebne aktivnosti koje vode zaljubljenici u prirodu s bogatim iskustvom boravka i snalaženja na otvorenom. Kako je prošla prva šumska škola i što možemo očekivati na svakoj sljedećoj, saznajte u nastavku. Šumska škola prva je u nizu usluga koju nudi udruga Ekopan kroz malo društveno poduzeće Klijanac i Pup, a sve je financirano u sklopu europskog projekta Poduzmi zeleni otisak. Radi se o programima edukacije i druženja u prirodi za djecu i odrasle.
Šumska škola je započela u mjesecu svibnju i odvijat će se svaki mjesec kroz narednih godinu dana. Nadamo se vrlo uspješno, kao što je to bilo i na prvoj šumskoj školi. Inače, sam projekt Poduzmi zeleni otisak provodimo od listopada prošle godine i provoditi ćemo ga sve do travnja 2023. godine. U okviru projekta ćemo uspjeti zaposliti i 4 osobe na nepuno radno vrijeme kao voditelje ovih navedenih usluga, a također ćemo i naravno pokrenuti, znači, taj jedan mali društveno-poduzetnički pothvat koji je naravno veliki korak za našu udrugu s obzirom da se do sada nismo aktivno bavili poduzetništvom. Međutim, ono što je primarna svrha ovog projekta, pa tako i svih usluga, je, znači, povezati se sa zajednicom, raditi u praksi ono što zagovaramo već gotovo 20 godina kao naša organizacija, u smislu da educiramo, informiramo, a sada ćemo, znači, to na neki način prenijeti u praksu. Želimo naročito među djecom implementirati taj nekakav zdrav odnos i povezujući odnos sa živim svijetom, kako bismo stvorili mlade aktivne građane koji su u stanju, znači, čuvati okoliš u kojem živimo. Prva šumska škola odrađena je na vrhu Martinšćak uz 14 djece u dobi od 7 i 8 godina, koja su zainteresirano učila o prirodi, kažu u Ekopanu. Imali smo 3 glavna predmeta. Prvo je sami uspon, a ujedno je i to predmet koji smo nazvali lov na blago, putem kojeg uče o samoj lokaciji na kojoj se penjemo, u samom kraju kroz koji prolazimo. I taj uspon traje otprilike sat i pol, tijekom kojeg naši voditelji i animatori djecu upoznaju sa osnovnim pojavama u prirodi, sa osnovnim biljkama kojim srećemo putem i raznim drugim informacijama. Po samom dolasku na vrh imaju kratak odmor, imali su kratak odmor i onda su krenuli sa prvim predmetom koji se zove Snađi se. Na tom predmetu djeca će tijekom cijele šumske škole učiti osnovama snalaženja i preživljavanja u prirodi. Na našem prvom izletu na Martinšćaku učili smo o planinarskom ruksaku, što planinarski ruksak sadrži kada idemo na izlet na jedan dan, a što planinarski izlet sadrži kada idemo na izlet od više dana. Djeca su mogla pogledati i upoznati se sa svom opremom koja je nužna za boravak u prirodi. Zatim su imali predmet koji se zove Uradi sam. Na našem prvom Uradi sam radili smo planinarske štapove, tako da je svaki polaznik izradio svoj planinarski štap koji je ponio kući i imat će ga za sljedeća naša druženja. I zatim smo imali treći predmet, Floru i faunu, na kojoj smo na prvom našem susretu smo naučili 5 novih biljaka. Naučili smo ih prepoznati, njihove osnovne nekakve odlike i njihovu upotrebu možda u svakodnevnoj, u narodnoj medicini ili u prehrani, ishrani i sl. Krajnji je cilj da se čovjek poveže s prirodom. Na sljedećoj šumskoj školi sudjelovat će i roditelji. Drugi sljedeći izlet je planiran na Vinicu, zatim treći u Kalvariju i onda imamo četvrti, mi ga zovemo specijalac, to je izlet na nekakvoj posebnoj lokaciji. Ovaj prvi posebni izlet bit će na jednom OPG-u, OPG Dugalić, koji se bavi proizvodnjom trešanja, višćanja, bobičastog voća, tako da ćemo se kupati i jesti voće. Znači, svaka od lokacija, na svaku od lokacija vraćamo se ponovno, ali jednom drugom stazom, malo težom, tako da tijekom tih 12 odlazaka u prirodu će naši korisnici napredovati što se tiče u sposobnostima penjanja i u sposobnostima učenja svega što ih želimo naučiti do kraja škole. Sva znanja će im se samo nadograđivati. Osim šumske škole, u ponudi su rođendanske igraonice i tečajevi šivanja za djecu koji se uskoro pokreću. U Karlovačkoj aleji hrvatskih branitelja Udruga veterana Satnije Rebels organizirala je uređenje cvjetnjaka u koje su se uključili učenici 4. razreda osnovne škole Dragojle Jarnević. Ovom prigodom predsjednica Udruge Rebels Ana Kasonić otkrila nam je i ostale planove uređenja aleje hrvatskih branitelja. 225 sadnica bijelog i crvenog cvijeća sadilo je 17 osnovnoškolaca uz koordinaciju članova Udruge veterana Satnije Rebels. Udruga je cvijeće nabavila pomoću donacije tvrtke Zelenilo. Danas sa osnovnom školom Dragojla Jarnević sadimo, uređujemo zapravo cvjetnjak koji će na kraju ličiti na hrvatski grb. To radimo, to je naš projekt već nekoliko godina za redom i u tome nam uvijek pomažu djeca iz škole Dragojla Jarnević.
Danas je četvrti razred s nama, a pošto je ova situacija bila sa COVID-om takva kakva je, čekali smo dobar trenutak da to ipak napravimo, da aleja nije pusta, jer kad ima cveća onda je i onda bolje i živne i tako. Ove godine plan je proširiti spomen obilježje branitelja i urediti drugi dio ispod nadvožnjaka. Ove godine namjeravamo urediti do kraja aleju 2, koja se nalazi ovdje iza ovog nadvožnjaka. To je aleja koja simbolizira postrojbe koje su branile čitavu Republiku Hrvatsku. To namjeravamo urediti, otvoriti za 4.10. kada je počeo prvi i jači napad na Karlovac i kada su postrojbe Hrvatske vojske imale dosta gubitaka u ljudstvu, tako da to taj 4.10. posebno obilježavamo ovdje u Karlovcu. A kako će biti uređeno, što ste osmislili? Neće biti piramide kao u prvom dijelu, bit će normalna postolja i nazivi postrojbe. I uz svako to postolje će biti jedna sadnica koja također obilježava život. Znači da Hrvatska i dalje živi, Hrvatska vojska i dalje živi i mi u spomen svim hrvatskim braniteljima koji su branili Republiku Hrvatsku tu aleju 2 smo posvetili. Podsjetimo, prvi dio aleje hrvatskih branitelja posvećen je postrojbama koje su u Domovinskom ratu branile grad Karlovac i Karlovačku županiju. Svake godine rebelsi učenicima prezentiraju ratnu povijest i značajne linije obrane. Kad radimo taj projekt, onda krećemo ispred suda od spomenika hrvatskim braniteljima, pa prema Dugareši posjetimo đački dom gdje je osnovana brigada, druga gardijska brigada Grom, pa idemo dalje Ogulin, Saborsko, a znamo da je Saborsko jako stradalo u Domovinskom ratu, idemo na Plitvice, vraćamo se sa Plitvica, posjećujemo grob najmlađih žrtava koje su poginule u Domovinskom ratu, to su djeca u Grabovcu koja su poginula, njima palimo lampione u Budačkoj rijeki, kada su naši policajci poginuli u ljeto 1991. I tako idemo redom. Dolazimo do Turnja i ovdje na kraju je predavanje o Domovinskom ratu u aleji hrvatskih branitelja. Ovdje se inače provodi i projekt Domovinski odgoj u suradnji s Ministarstvom hrvatskih branitelja, Ministarstvom obrazovanja te Dokumentacijskim memorijalnim centrom iz Vukovara, a zbog pandemije je na neko vrijeme odgođen. U sklopu tog projekta prije 2 godine aleju je posjetilo 4000 učenika iz Slavonije. U Gradskom muzeju Karlovac otvorena je izložba Priroda laboratorij boja koju zainteresirani Karlovčani mogu pogledati svakim radnim danom sve do 4. srpnja. Veoma je zanimljiva onim najmlađima, vrtićancima, koji osim u izložbi mogu uživati i u kreativnoj radionici Zero Waste boje, osmišljenoj upravo za njih. Izložba Priroda laboratorij boja predstavlja tradicionalno znanje o upotrebi prirodnih boja mineralnog, biljnog i životinjskog porijekla u kućanstvu, a temelji se na terenskom istraživanju provedenom tijekom 2015. i 2016. godine na dubrovačkom području na krajnjem jugu Hrvatske. Autorice izložbe su Katarina Ivanišin Kardum, Marija Crnčević, a kustosica gostovanja izložbe u Karlovačkom muzeju je Lana Bede. Interes javnosti je velik. To nas baš raduje kako je došlo toplije vrijeme ovog tjedna, zaista brojne posjete, par stotina posjetitelja, među najbrojnijima su djeca iz Dječjeg vrtića Karlovac. Dječica vrtićke dobi ne posjećuju galerije i muzeje baš na dnevnoj bazi, pa im je svako novo iskustvo izuzetno zanimljivo i budi u njima neku novu radoznalost i radost. Njima je to zapravo nešto već poznato, znači jer ovi prirodni izvori boje, tipa kamilica, luk, to je nešto s čim su se oni već susretali, ali nisu razmišljali o tome kao mogućem izvoru boja i novo im je
koje su to sve upotrebe zapravo u kućanstvu. Izložba Priroda laboratori boja je interaktivna, što cijeloj priči dodaje još više na važnosti. Imamo model klačine, odnosno vapnenice, gdje se dobivalo znači gašeno vapno. Tu oni mogu sudjelovati i pomoći u slaganju, pripremljen je i radni list za njih, tako da je baš prilagođeno i ovom najmlađem uzrastu. Hoće li svi koji još nisu uspjeli pogledati izložbu, kada se zatvara? Izložbu smo produžili baš zbog interesa publike još mjesec dana, tako da svi zainteresirani mogu pogledati do 4. srpnja. Podsjetimo na kraju da su izložba i radionica dio programskih aktivnosti Gradskog muzeja Karlovac u sklopu manifestacije Festival znanosti 2021. Karlovački gradonačelnik Damir Mandić na treningu u dvorani TKD-a Karlovac u atomskom skloništu posjetio je mladog Matiju Pahanića, natjecatelja u paratekvandou i člana mlade reprezentacije Hrvatske u formama. Matija je do sad ostvario niz međunarodnih uspjeha na domaćim i inozemnim natjecanjima, a podrška gradonačelnika puno mu znači, kao naravno i ostatku obitelji. Matija Pahanić, 16-godišnji je dječak rođen s Down sindromom i prirođenom srčanom manom. Nakon niza operacija i dugotrajnog oporavka, on je danas veseo i razigran mladić koji osim s obitelji većinu vremena provodi u sportskoj dvorani. Naime, prije nekoliko godina zaljubio se u tekvando, a do sad je ostvario niz zapaženih rezultata, kako na domaćim, tako i na inozemnim natjecanjima. Pandemija koronavirusa i zabrana treniranja ipak je i na Matiji ostavilo traga. Jako je bila teška situacija za njega, pošto je trebalo prijavljivati se na ta međunarodna natjecanja i trebalo se trenirati. Međutim, zbog pandemije, kako su dvorane bile zatvorene, nam je to stvarilo jako veliki problem, pa je gospodin Miroslav Brežan koristio svoje vrijeme, dolazio je čak kod njega doma da odradi koje treninge sa njim barem prije natjecanja, jer ovoga dijete inače sa Down sindromom, ako se ne ponavlja učestalo i ako ga se pusti neki duži period, dolazi do zaboravljanja. Jer da ga nešto naučite općenito, njima treba sati i sati vremena provest da bi nešto se sa njim napravilo i onda je šteta da se to propusti. S obzirom na to da je sport Matiji uvelike unaprijedio život, Matijin tata odlučio je osnovati tekvando klub Hrvatski Sokol u kojem će moći trenirati sva djeca s invaliditetom uz pratnju vrhunskih stručnjaka, posebno educiranih sportskih pedagoga i rehabilitatora. Taj novi klub je smišljen na taj način pošto u Karlovcu je jako teško doći do prostora koji bi zadovoljavao kriterije, pogotovo za osobe sa invaliditetom. Tu mi je izašao gospodin Miroslav Breža na ruku, rekao je otvori klub, dvoranu imaš i sve što ti treba, to će biti sa moje strane i to ja poklanjam tim osobama i toj djeci sa invaliditetom. Sada ćemo vidjeti, velim, krenut ćemo sa upisima, mada ljeto dolazi, ljudi odlaze na more više manje, ali uvijek ostane i oni ljudi i ona djeca koja će ostati u Karlovcu, koji ne idu na more pa će trenirati dalje. Uglavnom termini će biti utorkom i četvrtkom od 6 do 7 i subotom smo stavili jedan termin od 10 do 11, s time da po potrebi prije natjecanja oni koji budu baš bili za natjecanje, kao što je Matija recimo, će imati i češće treninge da se što bolje savlada i da se oni osiguraju sami da to mogu. Podršku obitelji Pahanić godinama pruža i prvi čovjek grada, gradonačelnik Damir Mandić. Matiju poznaje praktički od malih nogu i raduje ga svaki njegov sportski, ali i privatni uspjeh. Mislim da ovdje imamo jedan izvrstan primjer prije svega jedne obiteljske podrške i jedne podrške od strane konkretno jednog tekvando kluba, tako da bih se ja prije svega zahvalio njegove obitelji i njemu na upornosti i volji, ali isto tako i gospodinu Miroslavu Brežanu koji je sa svoje strane zaista podrška. Ono što mislim da je poruka i ono što mislim da je ključno u ovom trenutku, to je da i mi sa razine gradske uprave, sa razine nadležnih odjela, odnosno Karlovačke športske zajednice, zaista možemo na ovim primjerima i učiti i tražiti neke načine kako biti podrška, pogotovo, to naglašavam, pogotovo onim obiteljima, odnosno onim sportašima koji imaju određene
invaliditete, odnosno kojima je ta podrška veća. Mislim da grad Karlovac tu već sad ima dosta dobre mehanizme, ali to definitivno ovo pokazuje da možemo biti i trebamo biti još bolji. U našem gradu još uvijek je premalo sportskih klubova koji su spremni raditi s djecom s invaliditetom, a samim tim imamo i nedovoljan broj educiranih trenera za taj odgovoran posao. Gradonačelnik je svjestan problema, ali obećaje brzo rješavanje. I na razini Karlovačke športske zajednice, pa i na razini naše strategije razvoja sporta koje smo donijeli, u konačnici i na razini novih kriterija koji će se donijeti, definitivno ti kriteriji, odnosno programi KŠZ-a moraju prepoznati i ovaj segment bavljenja sportom, odnosno podrške na taj način da se omogući zaista jedno stručno praćenje, odnosno stručni rad, pogotovo sa djecom sa invaliditetom. Mislim da je to u stvari ono nešto što nas čeka i gdje ćemo morati, po meni, svi zajedno, naravno, pronaći neka kvalitetna rješenja. Gradonačelnik Mandić poklonio je ovom prilikom Matiji dres hrvatske nogometne reprezentacije, a on njemu medalju koju je osvojio na jednom velikom natjecanju. Bog djeco, evo nas još jednoj emisiji Sportića. Evo, s nama su tu naši mali vrtićanci i mi smo danas pripremili vježbice samo za vas. Da se malo zagrijemo, prvo ćemo trčati lagano, nemojte sad juriti jedan oko druga, nego lagano u krug ćemo se malo zagrijati. Ajde, kreni za novom, ajde. Ajde u onu stranu. Lagano, nemojte jurit. Na moj znak promjena smjera, u drugom smjeru trčimo, hop, ajmo u drugom smjeru, tako. Odlično. Ajmo, hop, drugi smjer. Ajmo. Sada slalom između ovih čunjeva, ajmo. Tako, jedan put unutra, jedan put van. Ajde, jedan put unutra, jedan put van. Izvana pa iznutra. Ajde, izvana, iznutra. E, dobro, okej. Okay. E, ovako ćemo sad, znači sad ćemo raditi, malo ćemo trčat, pa onda ćemo raditi vježbu, pa onda opet trčemo, pa onda radimo vježbu. Može? Sad ćemo, da, unutra su vježbe. Ćemo svi stati unutra, ćemo raširiti malo. Ovako, prvu vježbu koju ćemo raditi, neka bude čučanj. Može? E, znači otrčimo par krugova, ja ću vam reći do kad trčite i onda radimo čučanj. Ajmo. Tako, nemojte se prestizat, imamo jedan ritam, ajmo, hop, uđimo unutra i sad lijepo, leđa ravno, puno stopalo, tako, možemo ovaj sumo da ide prema van, tako, koljena van, ne, sam radi, tako da, sam radi, lijepo, leđa ravno, odlično, ruke mogu biti iza, mogu biti sa strane, bilo gdje, mogu biti naprijed. A ne, nije ovo čučan, lijepo moraš čučan dolje. Tako, viš kako, ne na pete, raširi malo nogice. Tako. E, dobro, hop, dobro, ajmo sad trčimo. Opet trčimo krug. Sljedeća vježba će biti sklek. Trči. Ajmo, hop. Ajmo sad u sklek. Tako, lijepo, polako, ajmo, hop. Prema naprijed, tijelo spusti dolje. U laktu, kvrči ruke, ajde. U laktu, hop. Lijam, ajmo skroz, kvrči tu, u laktu, tako da. Koliko osta? 20 ste nam brali, ajde. Idemo gore, ajmo trči. Sad ćemo raditi povaljku. Ajmo unutra, hop. Tako, ajmo kako ide povaljka, ajmo skok na leđa i digneš se gore. Ajmo, hop, digne se gore, skroz, gore, ne mora biti skok, sam se digneš, ustaneš i spustiš na leđa. Ajmo, to nam je povaljka, ajmo. Dobro, bravo, lijepo napravi, moramo se lijepo skvrčiti konjačicu, dobro, ej, ajmo sad ćete osmicu strčati, da nije stalno u krug. Ajmo, osmica, ajmo, ajde, za novom, idemo, hop, ajmo, kreni, unutra, hop, idemo. Ne tako. Tu, unutra.
ajde hop, tako da se sudarite, ajde, oko čunja, unutra, zaobiđi, izvana, hop, unutra, ajde. Ajde, sad unutra, ajde za mnom trčite, ajde za mnom, ajde vidite se smotali, ajde za mnom, ajde za mene, ajde za mene, ajde idemo tu, hop, ajde, brzo, hop, sad tu, ajde, hop, ajde, brzo ti, fali, ajde, hop, ajde, priključi tu Doroteji, ajde iza Doroteje, ajde, i trči, unutra, opet tu, pa opet tamo, dobra, hop, stanemo, ajmo dolje na u plank dolje, idemo, plank dolje, sklek, i idemo u planinar. Ajmo, mijenjamo noge. Ajmo, hop. Lijeva, desna. Ajde, mijenjaj noge. Mijenjaj noge. Ajde, hop. Dolje tijelo, niže tijelo mora ići dolje. Niže. Ajde, izmjena nogu. Jedna gore, jedna dolje. Ovako, gledaj. Tu, ne žuljaj. Tu. I sad izmjena. Ajde, hop, poskočiš. Hop, to. Dobra. Ajmo. Idemo, osmica, ajmo, kreni. Hop, pa izvana, ajde. Za novom. Ajmo, hop, tu, sad tamo u koso. Ajde, sad tamo u koso. Tako, ajmo. Tako. Odlično. Dobra. Ajmo, idemo skate ili rolanje, ajmo, ono, hop. Jedan, hop, baci se u stranu, tu lijepo da svi stanemo, da se ne udarate, tu staneš, tako, hop, ajde, jedan, hop, s noge na nogu, ajde, i zamah, noga iza, kako se rola, hop, jedna, hop, druga, hop, a kud ideš, ajde, lijepo radi, ajde, hop, druga, hop, ajmo, s noge na nogu bacaj, s noge na nogu, prebaci težinu s jedne noge na drugu nogu, ajmo, s jedne na drugu, hop, prebaci, ajde, idemo, s jedne na drugu. Ne ispred, ne da noga ispred, nego iza, hop, kad se odgureš, kad se rolate, ha? Ne idete baš tako brzo. Dobro, ajmo, hop, idemo osmica, ajde. Ajmo, još malo. Idemo, trči, ajde, idemo. Ajde, samo radite. Ajmo. Trči, super. Radi. Tako, da vas izmorimo. Da budemo mirni doma, jel? A? Smo gladni? Da. Jesmo? Dobro. Ajde, stani, dobro? Kako ide jumping jack? Tako, hopa, puno stopalo. Puno stopalo. Lijepo su. Hop. Ajmo. Hop. Ajmo, puni stopalo dolje. Hop. Skupi, raširi. Skupi skroz i raširi. Skupi. Tako. Ajde, nije ovo. Lijepo smo. Hop. To. Hop. Ajmo. Tako. Ajde, još malo. Ajmo, skupi i raširi. Dublje, u čučanj mora ići. Ajde. Hop. Može. Super. Ajmo sad u krug. Ajmo još malo na mjestolo. Ajde, još malo na mjestolo. Ajmo u krug. U krug. A vi dalje osmica. Osmica je zanimljiva. Osmica nam je zanimljiva. Ajmo sad za kraj. Dobro, stani. Ajmo marinci, kako marinac ide. Ajmo, sklek, skok. Sklek, uskok. Lijepo skoči, napravi lijepi sklek. Kako radimo? Iskočni. Iskok napravi, ajmo. Sklek, iskok. Sklek, iskok. Lijepo skoči. Ajmo. Gore. Ajde, još jedna vježba nam je ostala. Ajmo, hop. Tako, dobra, hop. Ajmo, još sad u krug,
Ajde, idemo. Ajmo. Trči, evo, sve ste se mogli sudarati. Više, znači, izmoreni smo. Dobro smo izmoreni, evo ga. Počeli smo rušiti sve. Više ne moramo krug nacrtati. Nisi izmoren, a? Dobro, ajde stani, ajmo visoki skip. Ajmo brzi visoki skip. Visoki skip, skroz visoko gore koljena. Ajde niski, dovin sad niski. Niski kako ide, niski. Brzo. Sad visoki, ajmo visoki gore skip. Visoki skip. Radi. Dobro. Malo pusti. Ajde su morali. Ajde dođite ovdje, evo. Malo smo ih izmorili. Dobro. Evo, draga djeco, danas se, da su vam se svidjela ove vježbe i da ćete se priključiti našem Pandas timu. Do sljedeće emisije. Pozdrav svima. Bok!